Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme kaza Isus svojim učenicima prispodobu kako valja svagda moliti i nikada ne sustati. U nekom gradu bio sudac. Boga se nije bojao, za ljude nije mario. U tom gradu bijaše i neka udovica. Dolazila k njemu i molila: obrani me od mog tužitelja. No on ne htjede zadugo. Napokon reče u sebi: iako se Boga ne bojim, ni za ljude marim, ipak, jer mi udovica ova dodijava, obranit ću je da vječno ne dolazim učiti me. Na to reče Gospodin: čujte što govori nepravedni sudac. Neće li onda Bog obraniti svoje izabrane, koji dan i noć vape k njemu, sve ako i odgađa stvar njihovu? Kažem vam, ustaće žurno na njihovu obranu. Ali kad Sin čovječi dođe, hoće li naći vjere na zemlji? Hvala Isus i Marija, dragi smokvaši i smokvašice. Opet jedna izreka kaže da ne smijemo zanemariti snagu malih koraka u pogrešnom smjeru. Odnosno, da su mnogo bitnije stvari koje činimo svakodnevno, makoliko one male bile, nego one velike koje činimo rijetko kada. Mjera malih koraka je pokazatelj kamo idemo, što činimo, odnosno tko smo. I upravo Isus nas potiče na svakodnevnu molitvu, na stalni odnos s Bogom, sa našim nebeskim Ocem. Jer kroz taj svakodnevni odnos pokazuje se doista da smo njegovi, da nam je do tog odnosa stalo. Jer inače dogodi se onda suprotno. Dogodi se to da pokazujemo, ako ne molimo, da uopće nam do tog odnosa nije stalo, da nemamo povjerenja u nebeskoga Oca, da je nekako on tu samo kao rezerva svih rezervi. Jednostavno, kada ništa više ne koristi u nekim teškim životnim situacijama, e onda, dragi Bože, ti pomozi. A on onda malo šuti, čeka da vidimo imamo li mi doista vjere da nam on može pomoći, imamo li ustrajnosti u svemu tome, ili jednostavno to je samo eto bilo nešto, Bože pomozi, pa onda ću te moći i okriviti ako mi ne pomogneš. I stoga evo, Bog će doista pohititi u pomoć onima koji su njegovi, koji cijeli svoj život stavljaju njegove ruke svakodnevno, u svakom trenutku. Pomoći će na onaj način koji je za nas najbolji i to on zna koji je taj način. Pa imamo vjere, povjerenja, doista da Gospodin kada jednom dođe, doista nađe vjere na zemlji. Amen.